dijete ide u Njemačku raditi zato što ovdje nema adekvatan posao, jer ovdje ne vidim perspektivu, uopšte nikakvu perspektivu. Jednostavno je ne vidim. Moj otac je za vrijeme Jugoslavije vani išao raditi i sad su moja djeca opet otišla vani. Ja se 100 puta pitam za čega smo mi Hrvatsku stvarali. Ovo je u Njemačkoj, ovo je Deč, ovo je u Engleskoj. Ovo je mali otišao za Kanadu. Za par godina, ja vam kažem, ta 34 sela oko grada Gline će biti pusta. Dobra, i zato treba mladih ljudi. Tako je, kojih nema. Imamo 14 kreveta, od toga je popunjeno 6 kreveta. Što znači ukidanje osnovnih škola diljem Hrvatske? Dakle, kada prestane zvoniti školsko zvono, to je znak da je to naselje mrtvo. Hi, where is the camp? Refugee camp. Hrvatska vrlo vjerojatno ima više stanovnika izvan Hrvatske nego u zemlji. Ono što sam ja doživjela ovdje je priznanje za sve ono što sam radila tamo. Dokle god se ne desi ta neka revolucija razmišljanja u ovoj državi, osobito krećući od mlađih naraštaja, da nažalost neće biti bolje. Idemo sve iz početka. Vidite koliko je Hrvatska lijepa zemlja, ali toliko nam malo fali da budemo savršeni. Jel imaš volju za glasati na izborima? Ne.